Din Ujević, pobratimstvo lica u svemiru. Ne boj se, nisi sam. Ima i drugih nego ti koji nepoznati o tebe žive tvojim životom. I ono sve što ti bije, čuj što smi, gori u njima istim žarom, ljepotom i čistotom. Ne gordi se, tvoje misli nisu samo tvoje, one u drugima žive. Mi smo svi prešli iste puteve u mraku, mi smo svi jednako lutali u znaku traženja i svima jednako se dive. Sa svakim nešto dijeliš i više vas te isti. I pamti da je tako od prastarih vremena. I svi se ponavljamo i veliki i čisti kao djeca što ne znaju još ni svojih imena. I snagu nam i grijehe drugi s nama dijele. I sni su naši sami iz zajedničkog vrela. I hrana nam je duše iz naše opće zdjele i sebični je pečat jedan nasred čela. Stojimo čovjek protiv čovjeka, u znanju da svi smo bolji, međusobno svi skupa tmuša, naša krv i poraz svih u klanju opet je samo jedna historija duša. Strašno je ovo reći u uho oholosti, no vrlo srećno za očaničku sreću da svi smo isti u zloči i radosti i da nam breme kobi počiva na pleću. Ja sam u nekom tamo neznancu, na zvijezdi daleko je raspredan, a ovdje u jednoj niti, u cvijetu ugaslom, razbitu svijetu što jezdi, pa kad ću ipak biti tamo u mojoj biti? Jer ja sam ipak ja, svojeglav, i onda kad me nema, i sam šiljak s vrha žrtvovan u masi i obasi.